Prekrajanje izbornih jedinica, tri preferencijalna glasa na parlamentarnim i uvođenje preferencijalnog glasa na lokalnim izborima, dopisno glasovanje dijaspore, ali i povećanje njihova broja sa sadašnja tri. To su samo neke od novina koje HDZ predlaže novim izbornim pravilima. Ali za delimitiranje kvote za dijasporu potrebna je izmjena Ustava, a toga nema bez SDP-a. U SDP-u ne namjeravaju dati podršku HDZ-u, a zanimljivo, za sad na to ne pristaje ni HDZ-ov partner HNS. Ministar uprave priprema nova izborna pravila, između ostalog i ukidanje kvote za dijasporu i dopisno glasovanje. Ministar ne daje objašnjenje pred kamerama, baš kao ni glavni tajnik HDZ-a koji je prije mjesec dana prvi tako što najavio. No očito se u HDZ-u o tome priča. Pa sada je ta brojka 3, a znate kako je došlo do brojke 3. Ja sam tada bila u Hrvatskom saboru kad smo morali postići konsenzus oko ulaska u Europsku uniju i tada su se SDP i HDZ dogovorili oko smanjenja broja zastupnika i zbog toga su ljudi relativno nezadovoljni i u tom smislu mislim da bi trebalo ipak vratiti na staro ako bi se naravno postigao dogovor, a znate da zato treba dvotrećinska većina u saboru. Tih izmjena nema bez SDP-a, predsjednik najveće oporbene stranke poručio je tko ne plaća porez u Hrvatskoj, ne treba ni glasovati. Slično razmišljaju i ostali SDP-ovci. Pa ja mislim da je taj omjer zastupnika dijaspore i pa i manjina, njihovo sudjelovanje i zastupljenost u Saboru, nešto što je godinama bila tema i mislim da smo oko toga postigli neke konsenzuse. Ja mislim da je svako diranje u to u ovom trenutku nepotrebno. Da je nepotrebno dirati u broj zastupnika dijaspore smatra i glavni HDZ-ov koalicijski partner HNS. HDZ im još nije predstavio izmjene izbornih pravila. Smatramo da u ovom trenutku niti broj zastupnika, niti manjina, niti dijaspore, niti ukupan broj zastupnika ne bi bilo, nema potrebe zamijenjati. Generalno HNS nije isključiv, međutim moramo vidjeti koji je konačan prijedlog. Za promjene nije ni bivši predsjednik Ivo Josipović. Treba voditi račun o biračima koji žive i plaćaju porez u Hrvatskoj, kaže, a u tom prijedlogu vidi jednu opasnost. Sasvim sigurno ne, mislim da bi trebalo poduzimati reforme koje bi dovele do premještanja balansa mogućnosti odlučivanja od građana koji žive u Hrvatskoj prema dijaspori. Jer dijaspora uvijek glasuje za HDZ. Nek se oni zapitaju zašto ti glasovi ne idu njima, ali mislim da ne radi se o tome, nego Hrvatska je specifična i vi znate da jedna cijela Hrvatska živi u inozemstvu i to je, dakle, neke brojke govore o 3-4 milijuna Hrvata koji žive van i zbog te specifičnosti treba omogućiti tim našim sunarodnjacima da osjećaju pripadnost i da mogu glasovati. Do 2000. dijaspora je birala 12 zastupnika i potom je uvedena nefiksna kvota. Ovisno o izlaznosti biralo se do 6 zastupnika. 2011. vraćena je fiksna kvota, odnosno 3 zastupnika. Ponovno je delimitiranje broja zastupnika dijaspore, ali i uvođenje dopisnog glasovanja sadašnji broj sigurno bi povećalo. Katarina Brečić, N1 Zagreb.